sada već dosta zastario model, ali evo Ford Fiesta 2005. godište. Pokazat ću vam kako zamijeniti filter kabinskog prostora, obzirom da se nalazi na neobičnom mjestu za razliku od mnogih drugih automobila. Na Fiesti se nalazi filter kabinskog prostora sa lijeve strane na vozačevoj strani, dok na mnogim drugim se to nalazi u desnom dijelu vozila. Nije baš jednostavno, u stvari nije ni teško, ali nije baš na klik kao na drugim autima. Evo ovdje se ipak ima malo šarafati. Prvo što je potrebno odvrnuti ove tri matice, pa osloboditi pedalu gasa, zatim skinuti ovaj poklopac. Ja sam ovdje već popustio ove matice, pa ću ih odvrnuti sada ruku. Pošto je ovo benzinac i gas je preko sajli, ovo je samo mehanička papučica i gore je zakačena sajla. Na dizel modelima bude ista ovakva, samo je sa potenciometrom. Ovdje umjesto sajli imate zakačen džek struje. Evo ovako, ne moramo je skidati, može se samo pomaknuti u stranu. Tako. Zatim evo ovdje dođe žabica koje nema i onda se samo ovaj poklopac povuče. Ovdje su isto tako samo žabice. Evo ga. Filter kabine na ovom autu je ovdje ispod ovog poklopca. Tu su i 4 ova šarafa Torx koja treba da se odvrnu. Ovdje jedan ne drži ništa. Evo ga, to je poklopac. Ovdje je pukao jedna ova uška, ali dovoljno je da se drži samo na 2. To je stanje. Stavljamo novi, obratite pažnju na strelicu, na smjer protoka zraka.
idemo obrnutim redoslijedom. Poklopac vratiti nazad. Ovdje ćemo staviti neku žabicu, pošto je nije bilo. Pedala gasa. Tamo imaju 3 ova brezona. Vratiti na svoje mjesto. Filter zamijenjen, ipak na ovoj Ford Fiesti ima filter kabinskog prostora. Ovo govorim zato što sam nalazio toliko zaprljane filtere u ovim modelima da kao da nisu nikada ni zamijenjeni. Pretpostavljam da je to zbog ove lokacije filtera gdje se nalazi. Pretežno se filteri kabinskog prostora nalaze na desnoj strani vozila, na nekim također i ispod prednje šofer šajbe. To morate onda skinuti sa vanjske strane. Evo na ovoj Fiesti ovo možda baš i nije posao da bi sami radili ispred zgrade, obzirom da nije samo na potez. Ima se evo malo i šarafa skinuti i dijelova skinuti dok se dođe do filtera. Ali u suštini treba ga svaki put zamijeniti prilikom rada servisa na autu. Do idućeg videa vidimo se.